Danas smo na Zerpu, Velika Gospa je prošla, evo prvi puta smo došli probati uloviti koju štuku. Popodnevni su sati, sa mnom je Ivan, moj novi ribolovni kompić. Evo ovo će mu biti prvi štukolov i ja se nadam da će biti uspješan, barem koliko toliko, da barem štuku vidimo ako ništa. A šta sam zamislio, kako ćemo danas probati loviti? Lovit ćemo silikoncima, znači bit će to Longhorni i bit će to shed varalice Effzettove. A lovit ćemo znači na trolling sistem. Trolling sistem koji će nam omogućiti da se znači silikonac kreće kao wobbler. Jer ovaj trolling sistem znači kad se silikonac montira na njega i vuče, znači omogućuje da se silikonac ponaša, vibru dobiva voblera. Kud ima vrhunsku vibru sam Longhorn, još će dobiti vibru znači od trolling sistema. A trolling sistem se vrlo jednostavno montira. Evo sad ću vam pokazati kako se recimo montira na Longhorna. Evo ja ću recimo loviti sa bijelim Longhornom. Znači gornja, ajmo reći strela koja je malo nazubljena, ulazi u tijelo varalice. I vrlo lagano ulazi, jer Longhorn kao silikonac ima vrlo mekani silikon, podatni silikon. Onda imamo sljedeću, ajmo reći opet strelicu, koja ulazi u polovicu, znači tijela. Evo ga, utisnuto. I ostala nam je još, znači, jedna udica. Kako ćemo nju? Biće najlakše ovako. Stavimo znači silikonca na ravno i vidimo znači gdje nam zadnja ajmo reći tanja strelica, zadnja tanja držač, znači držač ulazi u varalicu. Evo, znači ulazi na rep. I sad lijepo uguramo samo, znači, evo, u rep uguramo strelicu. Evo, i vrlo jednostavno trolling sistem je, samo malo, udica mi je prošla ispod, evo je, van je, evo, fantastičan, evo, jedan sistem za ribolov svih vrsta grabežljivaca je taj čas gotov. U stvari smo od vrhunskog Longhorna kao samog silikonca koji lovi i džiganjem i ne znam na neotežanoj vormici dobili potpuno novu varalicu koja dobiva još jednu potpuno novu atrakciju, još jednu novu vibru. Evo, znači to će biti sistem kojim ćemo probati danas uloviti štuku. Znači, probat ćemo Longhornom i probat ćemo evo isto jednim Effzettovim shedom. Znači, koji je već montiram. Evo, trolling montaža, silikonac koji će se ponašati kao wobbler. Evo, želim nam samo malo sreće. Da se upišemo, dovoljno. Ajmo loviti. Gledaj kako on radi, pogledaj ti ovo, levo. Gle ovo, rastura. On inače rastura, šta god radi s njim on rastura. No, predivno. da se ne dogodi isto. To je bijelo uškicu. Da bijelo ušku ulovimo. Imaš ribu? Pa imaš štuku, krasno. Predivno. Evo, krasno štuka. Naravno. Bravo. Šta sam ti rekao? Jeo, Isuse. Još sam ja i opo. Nema veze, pazi. Imao si ribu. Zatego i neću još ništa reći, sam mislio da sam uhvatio lopanj. Ja odmah vratim kontru i sad čekam i neću reći da vidimo ćete se privijetiti. Pa ja sam čuo, kad si zategnuo, znaš, ja sam čuo zujanje role, ne? Znači, dobro sam sad reagirao. Fenomenalno, odlično, odlično. Biće i druga, biće, biće. Rade, to je to, igra. Idemo. Šta znači da bacam još uvijek tijelo? Nema nikakve veze, gdje god doćiš. Bravo. Da smo realizirali, bilo bi divno, ali ovo mi je jako drago. Ali uopće nisam gledao, ja sam stao tu u rupu i odem dolje. Znači ovakvi pusti, onda malo gledam. Tako je, to ti je to, to ti je to, svi, to je to. Da si smijeli se i kad ste padali, ja? Naravno. Znači to je definitivni isječak. Život je pun uspona i padova. Kao i ribolov. I u ribolovu imaš, znači, i uspone i padove. Ti si imao uspon sa štukom skoro, ali ja sam pad imao definitivno. Evi, što ti je to? To je život. Da, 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 tako, tako. Na pola lica, tako. I sad gledaš gdje još da baciš. I tamo zabaciš. Ajde. Eto. Odlično. Samo ipak si malo više trebao spustiti štap. Malo više. Ali, ok, super. Znači, to je pravilno zabacivanje. A ja zabacujem svakako. Meni sve jedno, ja pogodim šta god hoću. Meni tehnika, oš lijevo, desno, ravno, gore, iza sebe. Meni je isto. Idemo odmah na jedan, da vidiš jedan. Ovo mi se nešto sviđa. Da one primaju. Da one primaju. Mi bi njih pod obalom već dobili 10. Tako da se dobivaju pod obalom? Pa njih ima ko u priči. Jednostavno ne primaju. Ja znam ovdje, pa tu nema fulanja uz obalu. Tu nema fulanja. I onda zapravo prilaziš kad je jedna reći. Da, da. Kad ispitaš, priđeš lagano. Ono ti lupi u obali ti lupi, kužiš. prekrasno, prekrasno, ovo je prekrasno. Ima sam grize. Da. Promaši. A, samo mi je tuknulo. Ima sam grize. Fantazija. Ovo puno znači. Nema veze što riba nije ulovljena, ali ja sam... Gle mi je hure. Ona je fulala varalicu. Viš mi hure, tu je fulala. Evo je, šta sam ti rekao, griz. Kako je prvi puta lupila da krasna štuka. Svijet. Dobro, lako za to kadicu da neći sam iza. Gle, otkvači se i uđe u pothvatač. Gle foru. Otkvači se i uđe u pothvatač. Tak je blizu bila i ona moja, ja mislim. Je. Evo, sistem woblera sa silikoncem. Evo, to ti je to. To ti je to. Krasna riba. Prekrasna štuka, baš lijepo. Eto, i redi potić. Ribolov potvrđen. Znači, mi znači da je tamo riba. Ne, mjehuri ti ostanu kad ona napadne, znaš, varalicu. Evo gle, i Longhorn mi je došao do obale. Njega je primila i on mi se vratio. Što ga ponovo montirati. Ajde ljepotice. Idemo. Krasna, viš kak je lijepa. Kako ga je musnulo. Bravo mala. I dođi nam ponovo. Bravo mala. Predivno, predivno. To je to. Ti si svoju svuda, ja sam svoju izvadio, ajmo dalje. Sad ja napadam. Sad ti moraš riješiti svoju. A ja moram montirati Longhorn ponovo. Ne. Ona je fulala, to znači da je fulala. Da je lupila, ona je lupila. Lupila je i tu su ostali mjehuri na dnu. Od toga što je ona napala, ne, od napada. Tako je, ona je napala i fulala. E, ali drugi puta nije fulala. To je to. E, daj da vidim malo kak radi tvoja varalica samo. Čaku, to mora savršeno raditi. Esuse, gle ovo, pogledajte ovo. Stvarno savršeno. A vaša? Pa moja radi savršeno, ali ovu, ja sam je bacao kao na džiglavi, ne? A naravno trollingu, evo prvi puta je sad glavam, ne? Ovo je predivno, stvarno predivno. Gle ko strižak, gle ko strižak je došao za njom. kako radi, koja vibra, mrak stvari, fantazija. Odlično, odlično. Evo ovo je sad recimo, gdje ti je sprud? Tu gdje sam ja zabacio, sprud ti je znači od toga još nekakvih 20 metara. Znači ja sam bacio 20 metara ispred spruda, tu već počinje rupa. Tu već je rupa, ne da počinje, počinje za spruda, ne? I onda ti sad opet prema nama još jedan manji sprudić dolazi. I tu opet imaš prelaz gdje je riba. Između obale i tog spruda, ne? I između ta dva spruda, ne? To ti je to. Znači zato ti dobiješ ribu, čini ti se da si dobio, ne znam, na sredini vode nigdje. Ne. Ti si točno dobio na položaju gdje ona treba biti. Kužiš. Tako je, to ti je to. Bravo, mali. Prekrasno. Trolling radi ko lud. Mrak. Da, komaraca, to nema brige. Šta da nije, kak, šta? Pa znači u zraku dok je zabacivo. Pa nije, mislim u principu nije to nemoguće, ne, evo sad baš... Ne znam šta bi rekao. Nije, kažem, nije nemoguće, ali... Bravo. Odlično. Polako samo. Bravo. Šta je? Otkočila se. Otkočila se? Još i varavice. Pa kak? A, silikoni otpad. U toj sekundi. Evo ti, da je podhvataš tu stajao, sad bi izvadio. Evo, to ti je to. Zašto ne stoji tu, ja ne znam. Katastrofa. Dobro je, pusti to. Idemo dalje. Kako se mogla otkačiti? Idi smontiraj drugi silikon, sajmo ga smontirati. To je to. Mene po leđima katastrofa. A, da, kroz majicu. Bez greške, da, da. Ne mogu vjerovati, pazi, gledaj, sad sam ovo sve namazao, 3 komada, pa ja ne mogu vjerovati, pa to ne pomaže ništa, ovo je dobra krema, ajmo još par zabaca i gotovo. Do sreće, hoćemo promijeniti stranu. Da, da, baš zato. Nemaš ovo durat, ovo je stvarno, mislim, samoubojstvo, ne. Jer ovo ne da grizu, ovo kolju. Da, da, ne ide, ne ide, jednostavno ne ide. Evo, moramo završiti s ribolovom, em što je pao mrak, em komarci kolju uništavaju, jednostavno više se ne može normalno niti snimat, niti zabacivat. Šta reći za kraj, ja sam u stvari prezadovoljan. po ovakvom užasnom parnom i vrućem danu gdje je na vodi garantirano bilo preko 35 stupnjeva Celzijusa. Užasno. Dobili smo lijepe štuke. Znači prve štuke krajem 8. mjeseca. Kao prvu naznaku nekakvih dolazećih pravih štukolova. Ovo je bio čak neplanirani štukolov. Evo, došli smo malo isprobati taj trolling sistem koji smo vam sad predstavili. I šta reći, prezadovoljan, pogotovo zbog Ivana. Ivanov prvi dan varaličarenja. Prvo, ne prvi dan, nego prvo predvečerje varaličarenja. Imao je 3 ribe. 2 su mu se otkočile, jednu je izvodio. Uz jednu moju štuku, po ovakvom vremenu, fantazija. Vidimo se uskoro, treba pobjeći od komaraca. To je to.